Zdravo ljudi, M mogu da kažem slobodno da je došlo neko zadnje vrijeme, ne mislim na koronu i ovo. Došlo je zadnje vrijeme kada je totalno zavladao brlog neznanje i koje kakve budalaštine počevši od e, farme, parova, ludog brata, e, alkoholizma, e, pijanura, klošarenja, to nije normalno. Devojke su toliko nenormalne i šašave da jednostavno eh, naduvaju te usne, nadrndaju ih, pa sise naduvaju, pa dupe, pa guzove, pa veštački, pa tu nema ništa prirodno, pa tetovaže, pa minđuše pa, pa piercing je, pa probi piercing kroz ovo. Pa i na onu stvar probiju piercing. A niko ne zna kad bi... Eh, eh, nacrtanu ovcu 95% omladine, počevši od, da kažem, da vidimo godišta koja od 90, kad su počele ove telefonije i ovo, 97. godište pa nadalje sve ovamo. Ne, zna, ne bi znali ni nacrtanu ovcu da oni da sačuvaju. Nacrtanu ovcu ne bi znali da sačuvaju. A to, pogledajte ja šta sam uradio. Mislim, to su samo gluposti. Kaže, znaš, treba mi ovo, treba mi ono. Od evo, parče gvožja, jedna trupina gvožja, trupina, najobičnija trupina, evo ovdje isto, trupina jedna gvožja, ovaj, trupina gvožja, i evo ovdje, sad, ovdje, gle kaže nema delova. Kako nema delova, ima, ima aluminijuma, uzmeš, uzmeš klapnu i sečeš i napraviš zamenske poluge, evo pripremljene sve pod uglom, urađene, za, pripremljene samo da se, se pod uglom i savijaju koji ugao treba da se izmere uglovi to i ove zamenske koje su popucale da se to polako odradi, registri i da harmonika ponovno bude harmonika. E, e sad, Ovdje, pogledajte ovo. Od jednog parčeta ovakvog vožja, ovakvoga gvožđa. To, to. Je nastalo jedno ovakvo, pogledajte E, tako. U, što ja znam to da uradim. E, tako. A ovdje nije bio ni centar, a kaže, neko će se zapitati šta je ovo ovdje, a šta je ovdje. A zašto ova rupa u centru? Ova i ova tačka, i ova i ova, i ovo ovdje okolo. To je kad radim pločice, tonove, da mogu da prekivam, da zakivam. Isto kroz ovo izbijam, evo tu ovdje ide na ovo, sa tim izbijam kako zove i sakivam. Sa, e sad, ako mi treba ravna površina, ja okrenem ovo i dobijem savršeno ravnu površinu kako sam ja hteo. I sad neko će kazati, ja sam uradio, izvuko centar na ovim vožju. neko uzme neko neka proba, ni ne znaju, ni, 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 nacrtane ovce da se čuvaju. A, to, a pogledajte sad ovo, od isto parčeta ovako, od ovoga, pogledajte. Od ovoga ja napravio sam meni nakovan na, na jedan na kojem kujem savijam tako šta meni treba i pravim, pravim ovaj, pravim, evo sad ovaj stoje prljav, vidite, zato što je tu sad bile su obrade, pa je brusna traka je bacala, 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 prebacala, pa je stubna ovamo isto prebacala piljevinu i to. E sad, od istog parčeta vođa smo dobili jedan nakon za neke precizne radove. E. Mudrolija. Nije to nikakva, znaju to, to ljudi znaju da rade, ali ove tupađije, ove omladina, ova, ni, ni o, prorez ovaj, on nije slučajan prorez. Svaka ova, znači, ovo je tačno napravljeno da bi što brže ja mogo, evo, ja sam napravio ovo kao da, kao da, će da bude neki lager na automobilu. Ručna izrada, eto. Nikola Matejić. Pa vi vidite posle. Kako stojite sa vašim VK diplomama i ostalo. Diplome, diplomirani masteri i to. Kao ona, kako tako zvana Mimi Ora diplomirala tamo nešto. Diplomirala je ona, znamo svi šta je ona. diplomirala.